Večeras u Otvorenom o stanju u hrvatskom nogometu govore Davor Šuker, Ivan Brleković, Zorislav Srebrić, Davor Lulić i u Splitu Igor Štimac. Poštovani gledatelji, dobra vam večer na početku još jednog Otvorenog Hrvatske televizije. Što se to događa u hrvatskom nogometu? Prvo, prljava borba za mjesto šefa HNS-a i izborna skupština Nogometnog saveza na rubu fizičkog obračuna s jednim glasom prevage. Potom skupština Dinama, nakon koje je izvršni dopredsjednik kluba prijeti novinaru, a u međuvremenu najave splitskog gradonačelnika da će se grad riješiti vreće bez dna, udjela u Hajduku. Kakva je u takvim okolnostima budućnost najmasovnijeg sporta u ovoj državi? Pogledajmo uvodnu reportažu kolege Mihovila Horvata. I dok reprezentacija obavlja svoj dio posla na terenu, iza kulisa u HNS-u podvale, uvrede, prijetnje. Izborna skupština nalikovala je na sve, samo ne na mjesto na kojem se odlučuje o najvažnijem čovjeku hrvatskog nogometa. Glavni glumci Zdravko Mamić i Vlatko Marković, s druge strane Igor Štimac i Reno Sinovčić. Kampanja za izbor predsjednika odmah je počela prljavo raznim malverzacijama oko broja delegata županijskih ogranka HNS-a. Kap koja je prelila čašu bio je delegat Dubrovačko-neretvanske županije Mato Previšić, koji je prema Štimčevim riječima na skupštinu došao nelegalno. Ponosan sam i osjećam se pobjednikom. Iako je gorak okus u ustima, jer evo danas su i vaši predstavnici svjedočili netransparentnosti, svjedočili su kršenju pravila, propisa, jer nije dozvoljeno predsjedniku Dubrovačko-neretvanskog županijskog nogometnog saveza da glasa, a pobjednik je odlučen radi jednog glasa. U zaštitu svojeg predsjednika na svoj prepoznatljivi način stao je Zdravko Mamić. Hvala Bogu. Nećeš razbojniče jedan. Nakon 15 minuta cirkusa, skupština za javnost je zatvorena, a pobjedio je dotadašnji predsjednik Vlatko Marković, koji nije imao potrebe to opširnije komentirati. Očito mu je kolinje s mađarskim premijerom bilo važnije od novog uspjeha. Dodajmo da je Marković pobjedio s jednim glasom razlike, odnosno 25:24. Skupština je prošla, Igor Štimac pokušat će osporiti. Čini se da je Markovićev ponovni izbor dao dodatni vjetar u leđa Zdravku Mamiću, koji nastavlja sa svojim, najlože rečeno, ispadima. Glavni krivci, kao i uvijek, novinari. Posljednji incident dogodio se i jučer kada je izvršni dopredsjednik Dinama napao novinara te portala zbog pitanja o odnosu menadžerske agencije, njegova sina i Dinama. Ostalo je povijest. Budalo jedna, moj sin će raditi što ja hoću i što ja mislim da je u redu. Zbog jučerašnjeg ispada policija je protiv Mamića podnijela prekršajnu prijavu. Verbalno napadnuti kolega Borut Šips ističe kako su oni, novinari koji prati Dinamo, na takve ispade već naviknuti. Ne znam kako bih vam rekao, mislim u principu mi smo na to tamo u Dinamu relativno navikli. Znači ima stvarno situacija kad je Mamić med i mlijeko, jel? Što bi se reklo, ali ima situacija kad ga kolokvijalno rečeno preko bicne, jel? I onda uslijede ovakve scene. Meni je moja kardiologica rekla da imam mamičitis. Kad mi uzme puls nakon incidenata s njim i kad mi izmjeri 130 u mirovanju, onda znate da to baš nije normalna situacija. Sociolog Dražen Lalić ističe kako su Mamićevi ispadi interesno uvjetovani. Ja bih podsjetio na jednu talijansku poslovicu koja kaže da nitko nije tako lud kao onaj koji želi biti lud. Očito da se njemu takvi ispadi i takvi oblici verbalnog nasilja i takvo izražavanje govora mržnje isplati, inače to ne bi on radio. Dodajmo kako je ovo samo jedan u nizu Mamićevih ispada u posljednjih nekoliko godina. Hoće li mu ovaj biti presudan u karijeri? Kako će reagirati već načeti HNS? I na kraju, nije li sve to samo realan odraz stanja u hrvatskom nogometu? Eto, vidjeli smo kratku kronologiju događaja, vidjeli ste i goste u studiju, mnoge od njih i nije potrebno posebno predstavljati, pogotovo Davora Šukera. Gospodine Šuker, kako komentirate ovu situaciju? Krenimo kronološki u stvari od zadnjih događaja, dakle od onog što se događalo sinoć nakon skupštine nogometnog kluba Dinamo. Pa dobro, ne možemo opravdavati Zdravka Mamića u ovom postupku sa novinarima i najvažnije da za njega je najvažnije da Dinamo je uspješan. A sad nadam se da ću ja moći u ovim svojim
ulaskom u Hrvatski nogometni savez uvjetovati, tražiti malo da se to popravi. Eto, ja ću staviti sebi na moja leđa da će se sigurno bolje ponašati, da će biti, jer je to dobro i za klub i za sve. On znam da plane, evo jutro smo bili, da mu je krivo nakon 5 minuta. On sigurno neće ići nikoga fizički napast, ali sigurno da na ovome, ajmo reći, u današnje vrijeme u modernom nogometu, u svijetu biznisa, mora paziti na ove nekoliko dodatnih riječi. Evo, nisu to dodatne riječi, to su dakle uvrede i izravne prijetnje u ovom konkretnom. Pa naći se na sudu, ja sam Davor Šuker, ja sam nogometaš, ja sam sad ulaskom u Hrvatski nogometni savez, ja nisam ovdje da sudim, ja mogu, evo, ako sam dovoljno rekao i mislim da će morati raditi na tome i da nek se nađu ili na sudu ili na dogovoru i da će se tu završiti. Ja sam, ponavljam, građanin ove zemlje i ne mogu ni da sudim ni da govorim šta bi trebao netko napraviti. Gospodine Burlekoviću, Dinamo je s jedne strane najuspješniji hrvatski nogometni klub, s druge strane stalno se događaju ovakve situacije. Pa, između ostalog dijelom i u ovom studiju. Gledajte, prvo treba vidjeti koliki je stupanj te uspješnosti i gdje je uspješan. Nažalost, po sve nas Dinamovce, neki od nas su Dinamovci prije nego što smo se rodili, Dinamo već dugo godina nije postigao nikakav značajniji međunarodni uspjeh. Oni su čak prije 2 ili 3 godine ispali od nekih norveških ribara tamo u onom međunarodnom takmičenju. Dinamo ima uspjehe na domaćem planu. Dinamo je ne znam koliko već godina in continuo prvak države, zahvaljujući tome što ima najbolju momčad, ali i zahvaljujući nekim elementima sa strane, ne podcjenjujući time ni na koji način ove športske uspjehe i rezultate Dinama. Dakle, kad se govori o uspjehu Dinama, onda je to vrlo relativan pojam. Dapače, ja mislim da je Dinamo već dugo godina neuspješan. Ovaj poraz protiv Grka tamo naročito boli i naročito je težak. Mislim da su bili svi uvjeti da se postigne bolji rezultat, ali očigledno je da je neko prokletstvo se nadvilo na taj Dinamo i da jednostavno mi proljeće u Europi dočekati ne možemo. Marija, kad smo već krenuli u krug, poslušajmo glavnog tajnika HNS-a. Prije svega vaš komentar onoga što se događa, što danas puni naslovnice svih medija, a to su upravo, dakle, konkretno u ovom slučaju napad na novinara te portala od strane izvršnog dopredsjednika Dinama. Dopustite da prvo pozdravim naravno vas, sve u studiju, sve oni koji prate direktno ili će o tome saznati indirektno i da na početku uputim čestitke povodom predstojećih blagdana ove godine, natjecateljske i sljedeće natjecateljske godine, pa ćemo konstatirati da u nekim dijelovima djelatnosti je ovo još uvijek bila recesijska godina. Međutim, što se tiče nogometnih rezultata, reprezentacija i klubova, to je bila takozvana antirecesijska godina. Čime to argumentirate? Evo konkretno na slučaju klubova. Dakle, 1998. godine na UEFA-inoj ljestvici hrvatski klubovi zauzimali su 13. mjesto, ove godine zauzimaju 27. Meni se čini da je to malo recesijski rezultat. Da, ali klubovi su išli relativno daleko. Mi moramo to stavljati u realne mogućnosti što je objektivno da naši klubovi ostvare u europskom natjecanju. Praktički skoro u najmanju ruku do predzadnjeg kola, a Dinamo čak i do zadnjeg kola, bile su potencijalne mogućnosti da klubovi ostvare plasman kojim bi išli u daljnji tijek natjecanja. Dakle, tu se ne može ovako povlačiti samo crno-bijelo, mora se to gledati sa svih mogućih aspekata. To je učinjen korak naprijed i kod reprezentacije je također učinjen korak naprijed i to ne samo kod reprezentacije. I ne bih tu se mogao složiti sa tvrdnjom ili sa zaključkom da je ova godina bila rezultatski neuspješna. Idemo. Oko reprezentacije. Budući da sam bio i potpredsjednik Hrvatskog nogometnog saveza, da je reprezentacija bila jedan od razloga što sam se povukao. U svo poštovanje prema gospodinu Srebriću, ova godina je bila debakl za hrvatski nogomet što se tiče reprezentacije. Mi se nismo plasirali na svjetsko prvenstvo u jednoj relativno laganoj grupi. Mi nismo uspjeli u 2 utakmice pobijediti jednu Ukrajinu koja je u nekim trenucima bila smiješna protiv nas. Ne možete govoriti o uspjehu, dapače, to je debakl. Druga stvar je, sada su ove kvalifikacije za europsko prvenstvo.
gdje je naša reprezentacija ostvarila rezultat adekvatan svojim kvalitetama i ja vjerujem da ćemo se plasirati na ovo europsko prvenstvo. Jer još jedan neuspjeh, još jedan kiks bi doista bio jedan potop hrvatskog nogometa, ko zna kada i kako bi se iz njega izvukli. Dakle, ne možemo nikako govoriti o nekakvom uspjehu, o uspješnosti naše reprezentacije. Nama je bilo mjesto na svjetskom prvenstvu, mi smo se tamo trebali plasirati, a nismo se plasirali isključivo zbog pristupa lako ćemo. Prije svega, iznad svega od strane gospodina izbornika Slavena Bilića, a onda i ljudi oko njega koji su taj hedonizam njegov i taj jedan pristup lako ćemo podržavali. Prema tome, ja smatram da naša reprezentacija je vrlo neuspješna bila u kvalifikacijama. Gospodin Šuker, kad ćemo ponoviti one vaše Štimčeve uspjehe iz Francuske? Ne, moram sad gospodina Brelekovića pitati šta je za njega 98. i 3. mjesto na svijetu. Možda će to biti neuspjeh. Volio bi čuti komentar na 98. Davore, ako ste prisutni ovdje u studiju, ako ste me slušali, ja sam govorio o prošloj godini. Svaka čast vama, vašim golovima, 3. mjesto. Ja sam rekao na više dozvolite. Moja riječ, izvinite, ja sam tražio riječ. Ako će... Dakle, to je jedan od 3 najveća uspjeha u modernoj hrvatskoj povijesti. Pobjeda u Domovinskom ratu, stvaranje Hrvatske države i 3. mjesto na svjetskom prvenstvu. Mi govorimo o svjetskom prvenstvu zadnjem i o našem debaklu kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo.